Mi se nalazimo na Malešnici, naš kafić se zove Unique One. Znači, ja te topičam ima reći 57. Cilj nam je znači da bude to neki obiteljski kafić gdje se svi ugodno osjećaju kao i smo naše osobe i naši svi gosti. Isto tako, znači, želimo, smo snizali te cijene upravo zbog te cijele situacije koja je nastala sa eurom. I svi su dobrodošli. Kave su na sve po 1 euro. Evo, Tomislav, došao si ovdje popit kavu. Da li je to zato što ona košta 1 euro? Da li si iz kvarta? Koji je razlog zašto si ovdje i kako reagiraš općenito na ovu situaciju gdje svi povisuju cijene, a ovdje, recimo, ovaj kafić je spustio cijenu kave? Pa da, evo, iskreno, iz kvarta sam, tu sam išao i osobno i sve, 20 godina živim ovdje. I došao sam samo na kavu, obično, koji većinu dana u tjednu. I bio sam začuđen kad sam vidio da kava košta 1 euro, sam bio u kafiću prije, koštala je neki 2 eura je znala koštat kava i onda me začudilo kako je ovdje duplo jeftinije od ostalih kafića. Što mislim da je super, super odluka, jer malo će olakšati ljudima iskreno sad zbog ove tranzicije sa kuna na eure. I općenito mislim da bi tak nekako trebalo koštati šalica kave. Tako da, po mojom mišljenju, ovo je odlična ideja i nadam se da im uspije. Evo, Petar, mene zanima u ovo vrijeme kad svi poskupljuju i zaokružuju cijene na puno više nego što bi trebali zaokružiti. Vi ste uspjeli, odnosno odlučili ste se kavu sa euro i 33 u konverziji smanjiti na euro. Zašto ste to napravili? Napravili smo iz tog razloga što jednostavno znamo da sve poskupljuje danas, da je danas dosta teška su vremena i to, a nama je cilj da se naši gosti osjećaju ugodno, da mogu popiti finu kavu za, ajmo reći, relativno dobru cijenu. I jednostavno nam nije bio cilj povisiti, ne znam, sada na 2 eura ili na više, nego ostati i spustiti. Zaboravio sam spomenuti, to je cijena kave od 1 eura za sve vrste kave. Tako je, za sve znači, vrste kave. Bijela znači, kava, cappuccino bez kofeina, običan cappuccino, espresso, kava sa šlagom, znači sve vrste kava su nam po 1 euro. Znači, ja nisam u ovoj branši, ali da li možemo reći da ste vi momentalno najjeftiniji kafić u gradu Zagrebu, možda čak i u Hrvatskoj što se tiče cijena kave? Pa, što se tiče Zagreba, mislim da ih ima još i mislim da je to zaista u redu, mislim da bi tako trebalo i većina biti. A što se tiče ostalog dijela Hrvatske, evo danas smo vidjeli da je čak i Makarska isto tako snizla, nije 1 euro, nego nešto malo više.